arhivske i knjižne građe i njezinom dostupnošću. Gospodine Bako, izvolite, svi koji imaju prezentacije mogu doći evo ovdje za govornicu, a koji ne, imaju mikrofone pri ruci. Poštovane dame i gospodo, prijatelji, čast mi je biti danas ovdje među brojnim ljudima koji skrbe o Hrvatima izvan Republike Hrvatske, o našem kulturnom identitetu i također mi je čast biti u Domu Hrvatske matice iseljenika. Hvala na pozivu, prvi puta sam ovdje kao predstavnik Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, tako da se ispričavam napred ako bude određene vrste nesigurnosti, ali nadam se da ćete uspjeti saznati nešto više o nama. Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata djeluje unutar jednog, ja bih rekao, vrlo specifičnog okvira i u jednoj vrlo dinamičnoj zajednici koja je jedna mlada manjina, jer smo tek 2002. godine dobili status nacionalne manjine u Republici Srbiji. Prije toga do 1991. godine smo bili konstitutivni narod, a ovaj zrakoprazni, nesretni prostor 90. godina je itekako obilježio i nas, gdje ne samo da smo bili nerešenog statusa u jednoj novoj državi, nego smo to desetljeće i doživjeli brojne oživke od kojih vjerojatno se nećemo nikada oporaviti, a to je odlazak velikog broja naših sunarodnjaka, poglavito iz Srijema, zbog jedne atmosfere koja je tada vladala u društvu, ali i zbog ozbiljnih prijetnja kojima su ti ljudi bili izloženi. Tako da mi smo više stoljetno prisutni, pokrivamo veliko područje, najviše smo skoncentrirani u Vojvodini, koja je nešto malo manje od površine jedne Belgije, ali Hrvata ima i izvan Vojvodine, najviše izvan Vojvodine u Beogradu, mada imamo jednu drugu kulturu i u Nišu. Te još nekoliko katoličkih župa u Beogradskoj nadbiskupiji, gdje dosta vjernika čine upravo Hrvati, ali nisu organizirani unutar nekih udruga. Prema poslednjem popisu stanovništva, 39.107 ljudi se izjasnilo kao Hrvati. To je, nažalost, pad u odnosu na 2011. godinu, kada nas je bilo 57.900, a nekoliko decenija prije toga su te brojke bile znatno više. Ali ovo su sve posljedice ove zajedničke povijesti koja je bila vrlo turbulentna i po nas, nažalost, nesretna s konca 20. stoljeća. Nakon 2002. godine, kada smo dobili status nacionalne manjine, tada počinje formiranje institucionalnog okvira Hrvata u Republici Srbiji. Formira se novinska izdavačka ustanova Hrvatska riječ, nastaje zakonski okvir za manjinsku državnu samoupravu i formira se Hrvatsko nacionalno vijeće u Republici Srbiji 2002. godine. Nekoliko godina nakon toga, 2008. ustanovljen je i Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata kao treća od ove tri profesionalne ustanove koje postoje u Republici Srbiji i mi smo tada bili, ja bih rekao, nažalost, još uvijek smo jedina profesionalna ustanova u području kulture Hrvatske zajednice u Republici Srbiji. Od te 2009. godine radilo je 3 uposlenika, danas nas ima 5, tako da, evo, to je neki okvir koji je, da kažem, koji je zadat, on je veoma širok, kao jedina profesionalna ustanova u kulturi. Trebamo skrbiti o brojnim područjima, ne samo o djelatnosti knjižnice, nego o znanstvenim istraživanjima, o arhiviranju, promoviranju hrvatske kulture, brojni su programi suradnje, radimo na obrazovanju, radimo na suradnji sa amaterskim udrugama kulture itd. Ovih 15 i više godina smo se, ja mislim, dosta dobro pozicionirali
prije svega u Republici Hrvatskoj, gdje smo potpisali brojne sporazume suradnje, gdje imamo brojne sunakladničke pothvate, iako se, zato sam nekako i naglasio što se tiče broja zaposlenih, ako imate u vidu da je to radilo 3 ljudi, a danas radi 5, od kojih je samo 2 redovito u poslovima, ostali su po nekim ugovorima, projektima i tako dalje, tada mislim da možemo biti poprilično zadovoljni tim rezultatom. 2014. godine se dogodilo nešto značajno u našem radu, to je da smo se preselili u novi prostor, koji je nabavljen zahvaljujući potpori grada Zagreba, vlasništvo je Hrvatskog nacionalnog vijeća i taj prostor je renoviran sredstvima pokrajinske vlade. Inače, Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata je proračunska ustanova i finansira se iz proračuna autonomne pokrajine Vojvodine. Jedan je od 5 manjinskih zavoda koji postoje. Postoje još 4 manjinska zavoda, Rumunji, Mađari, Rusini i Slovaci, osim nas imaju također svoje zavode. I to je nešto što je samo u području Vojvodine, ostale manjine koje nisu u Vojvodini, oni nemaju ustanove takvog tipa. Kada smo se preselili, tu su se stekli uvjeti, zbog toga što smo imali konačno nešto više prostora, da formiramo knjižnicu, jer se od početka zavod bavio prikupljanjem građe o Hrvatima u Srbiji i Hrvata iz Srbije, te sve ono što pišu drugi o nama. I tada je 2016. godine formirana zavičajna knjižnica, Biblioteka Kroatike. Ali kažem, i prije toga smo radili na praćenju književne scene, kontinuirano smo prikupljali knjižnicu i arhivsku građu i muzejsku onoliko koliko smo u kapacitetima koje smo imali mogli. Izrađivali smo bibliografije koje su najčešće objavljivane u godišnjaku za znanstveno istraživanje, koji je jedan od 2 časopisa koje Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata izdaje. I od te 2016. godine postoji zavičajna knjižnica Biblioteka Kroatike. Ona ima za cilj usustaviti i organizirano prikupljati knjižničnu građu Hrvata u Srbiji, te učiniti dostupno, jer kako sam rekao, površina na kojoj žive Hrvati u Republici Srbije je poprilično velika, institucionalno nemamo potporu. Ovo što sam nabrao na početku, ove 3 institucije su jedine koje postoje i koje na neki način skrbe u Republici Srbije o Hrvatima, tako da je ta građa zaista bila disperzirana po raznim privatnim arhivima, crkvenim knjižnicama i još uvijek jeste, ali dosta toga smo uspjeli skupiti za ovo vrijeme, tako da mi danas imamo oko 2000 monografskih publikacija i 20-ak naslova zavičajne periodike koju redovito prikupljamo i na taj način na jednom mjestu je ona dostupna istraživačima. Ova knjižnica je zahvaljujući sredstvima na prekograničnoj suradnji iz Republike Hrvatske, koju je raspisalo Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, proširena 2023. godine. Osim fizički Subotice, gdje se nalazi Biblioteka Kroatike, Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata se trudi imati jedan proaktivni pristup kako bismo popularizirali hrvatsku knjigu među Hrvatima u Republici Srbiji. Jedan od tih novih projekata jesu i male slobodne knjižnice, po uzoru na projekt koji postoji u Republici Hrvatskoj, tako da smo do sada otvorili 3 male slobodne ili ulične knjižnice u Subotici, Plavni i Surčinu. Na taj način želimo prije svega našu nakladu novinskoj zaštiti ustanove Hrvatska riječ, ali sve ono što nam ljudi doniraju, poklanjaju i tako, na neki način omogućiti da lakše dođe do potencijalnih čitatelja. Također, redovito radimo prezentacije knjige i periodike preko programa kao što su književni salon, sajmovi knjiga ili znanstveni kolokviji koji najčešće onda služe predstavljanju naklade koja se tiče znanstvene publicistike. Tema je digitalno okruženje, digitalno doba. Nama digitalno doba omogućava da sve one deficite koje imamo, s obzirom na to da smo skoncentrirani u Subotici koja je na severu Srbije, da smo disperzirani kao zajednica, da nemamo dovoljno prostora za smještaj sve građe i tako dalje, nama onda ova digitalizacija omogućava da neke ove deficite nadomjestimo. Tu je isto značajno pomenuti suradnju sa, ja bih iskoristio prigodu, možda izlužati kao reklama, ali sa jednom varaždinskom firmom Point.do, koji je vlasnik knjižničnog programa Metelvin,
i koji su nam besplatno ustupili ovaj program i pomažu nam i u savjetodavnom smislu, tako da smo mi prije 2 godine počeli raditi reviziju i inventar knjižnice Biblioteka Croatica, tako da danas je on na ovom sajtu Metelvin dostupan i vi možete pregledati sve ono što mi trenutno imamo u Zavodu za kulturu vojvođanskih Hrvata. To je jako važno, upravo zbog istraživača, zbog onih koji nisu u Subotici, mogu vidjeti je li imamo nešto ili nemamo, onda nas kontaktirati i mi ćemo onda rado tu građu već na neki način ustupiti i omogućiti. Osim toga, naravno što se tiče retke i stare građe, ona je važna da bude dostupna zbog istraživanja, ali isto tako dosta toga nemamo u našoj knjižnici, ali smo surađivali recimo sa Franjevačkim samostanom u Subotici, sa nekim drugim arhivima, sa crkvenim arhivima, sa gradskom knjižnicom u Subotici i tako dalje, gdje smo onda uspjeli neke knjige koje su bile samo kratkotrajno kod nas, te knjige digitalizirati i objaviti na internet stranicama Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata. I mogu reći da smo uistinu ponosni na to. Dugo smo već u tom procesu, od 2016. godine aktivno radimo, redovito i u kontinuitetu. I zbirka je, ja bih rekao, poprilično bogata i posjećena. Evo, ako mi ljudi nekada priđu i nešto kažu, onda uglavnom jedna od 3-4 stvari koje se prvo spomenuti je upravo digitalna zbirka koja je omogućila da budemo dostupni i puno dalje od granica Republike Srbije. Trenutno imamo 191 digitaliziranu monografsku publikaciju. Govorimo o PDF-ovima koji su dostupni za pretraživanje po ključnim riječima ili su se proučeni kroz OCR. Imamo 30 periodičnih publikacija, ali to su 1000 stranica, jer neke periodične publikacije izlaze u kontinuitetu dulje od 100 godina, kao što je recimo Subotička, ne u kontinuitetu sa nekim prekidima, ali kao što je recimo Subotička danica ili neki drugi časopisi. Počeli smo raditi od nedavno i notnu građu i to radimo projektno i koristimo prigode recimo nekih obljetnica značajnih osoba, kao što je ove godine 125 godina od rođenja skladatelja, kompozitora Stanislava Prepreka, i onda smo digitalizirali njegovu notnu građu koja nam je bila dostupna. I onda na taj način, uz brojne programe koji se odnose na obilježavanje i memoriranje značajnih osoba, nudimo i ovu građu koja onda može poslužiti da ono što su mi nekako stavili pod lupu javnosti zbog neke obljetnice, to onda posluži za dalje proučavanje života i dijela određene osobe. Osim stare i rijetke knjige i periodike, i ove godine velikana, kako sam rekao, radimo i suvremenu periodiku gdje sve ono što danas izlazi, kao što je hrvatska riječ, kao što je katolički zvonik, ili recimo Revija Dožijanca, redovito nam se dostavlja, onda isto je to objavljeno u ovom dijelu digitalizirane baštine. I sve je to dostupno na našem internet stranici. Ovo je ovako primjer nekih naslovnica. Osim toga, na našoj internet stranici je i informacija o cjelokupnoj nakladi zavoda, sve ono što su mi od početka radili, i oni koji posjete taj dio mogu i naručiti bilo što od naše naklade što imamo preko našeg internet sajta. Također, časopisi, i to nekako mogu reći sa ponosom, da smo jedina manjina izvan Republike Hrvatske, osim Hrvata u BiH, koji nisu manjina konstitutivni narod, koji imamo časopisnu produkciju, i to 2 časopisa, Godišnjeg za znanstvene istraživanje i Nova riječ, koji je časopis za književnost i umjetnost. Oni su nam omogućili da formiramo brojnu mrežu suradnika i u Republici Hrvatskoj i da mnoge teme budu na jednoj visokoj razini obrađene i opisane. Ti časopisi imaju tim veću vrijednost i zbog toga što su dostupni online na našoj internet stranici, tako da sva izdanja od prvoga u PDF-ovima možete ih čitati, pretraživati, slobodno preuzimati na našim internet stranicama. Osim toga, mi kontinuirano pratimo, kako sam rekao, i knjižnu produkciju i onda o tome isto na našem sajtu objavljujemo kratke sažetke svega onoga što je novo u nakladništvu među Hrvatima u Republike Srbije, tako da na našim internet stranicama možete pratiti ne samo ono što mi radimo, nego jednu kompletnu, kulturnu, ne samo književnu scenu, ali je prvenstveno književnu.
Dakle, ovim još 2-3 slajde i završavam. Kako sam rekao, osim djelatnosti knjižnica, za nas je vrlo važno da se bavimo i djelatnosti arhiva, jer jedan arhiv to ne radi na taj način da bi pratio ili skrbio o našoj ostavštini i o materijalnim tragovima Hrvatske zajednice u Republici Srbiji. I tu smo vidjeli jednu priliku u suradnji sa IKAROS-om Republike Hrvatske, Međunarodnim centrom za arhivske istraživanja i gospođom Vlatkom Lemić, koja vodi projekt Topoteke u Republici Hrvatskoj. To je jedna besplatna internet platforma koja služi populariziranju arhiva i arhivskih sadržaja. Mi smo to vidjeli kao dobru priliku za nas da upravo, kako sam rekao, te nedostatke i manjak institucionalnih i skladišnih kapaciteta nadomestimo tako što ćemo onda imati barem u digitalnoj formi i pokrenuli smo projekt Topoteke koji se zove Baština Hrvata u Srbiji. Ona je 2019. godine otvorena i u tom trenutku je to bila 20. Topoteka u hrvatskom kulturnom prostoru, a prva je bila u Srbiji. Danas ih ima puno više. Imali smo jednu kampanju gdje smo bio otvoren poziv suradnicima i išli smo predstavljati ovaj projekat u mnoga mjesta gdje žive Hrvati. Ovdje ovaj rad se sastoji iz jednog terenskog rada gdje se ide kod ljudi koji imaju arhivski materijal, koji skupljaju fotografije, koji na neki način čuvaju povijest svoga mjesta u svojim privatnim arhivima. Vidjeli smo da je ta građa izrazito ugrožena, ne zbog toga što će sutra tu građu neko uništiti i spaliti, nego će nestati znanje o toj građi. Ljudi koji znaju nešto o tim fotografijama, o običajima, o ljudima, o značajnim događajima, nažalost su sve stariji i evo imamo taj problem da ako, kao što je neko rekao prije mene, ako ne zapišemo to, da je pitanje onda da li će se znati da je ikada postojalo. Evo, zbog toga mi smo baš prionuli na taj posao, odjek među ljudima je bio jako dobar. Mi danas imamo 1230 arhivskih elemenata, to su fotografije, ali ne samo fotografije, nego dokumenti, predmeti. Imamo više od 20 mjesta koje smo obišli gdje smo radili skeniranje i obradu podataka. Napominjem da u odnosu na naše kadrovske kapacitete i ovo, ja bih rekao, vrlo dobar rezultat, ali bi mogao biti puno veći da možemo to raditi u kontinuitetu, ali ne možemo to raditi svakodnevno, jer je ovaj proces dosta dugačak, dok jedna fotografija ne završi obrađena. Evo mogu samo, da ne bude samo ovako, gledamo neke šarene slike. Ako ništa ne znamo o fotografijama, one nam ništa ne znače. Ali ova srednja fotografija predstavlja ispisnicu iz logora u Drugom svjetskom ratu. U pitanju je jedan šokac. Ne mogu se vidjeti odavde kako se zove prezime, ali piše nacionalnost Kroate. Znači sa prostora Vojvodine, čovjek je bio Hrvat, bio u logoru, Bogu hvala dobio i ispisnicu, što znači da je preživio logor. I tako dalje, svaka ova fotografija krije vrlo interesantnu priču i smatramo da je to dobar način da, kako bih rekao, ovaj jedan kulturni prostor koji postoji učinimo jednako dostupnim svima, a isto tako i našim ljudima koji danas žive izvan Republike Srbije, da mogu gledati, i ne samo gledati, nego učiti i naučiti nešto vezano za njihov zavičaj. Mogu bi pričati o Topoteci dosta dugo, ali posjetite, na našoj internet stranici imate direktan link, pogledajte, nije album s fotografijama, nego jedna uistinu bogata zbirka gdje u svakoj fotografiji možete vidjeti i gdje je i datirana i o čemu se radi na njoj i tagovano su imena i tako dalje. Evo, za zaključak, digitalni alati nama svakako omogućavaju veću vidljivost, čini da sadržaj bude jednako zainteresiran svim grupama, jednako dostupan svim zainteresiranim pojedincima i ono čemu vidimo i svjedočimo je da smo dužni kao ustanova kulture se kontinuirano prilagođavati napretku tehnologije i novim oblicima komunikacije kako bismo suvremenim jezikom mogli doći do ljudi koji su naša potencijalna publika. Zbog toga je nekoliko vizuala. Prvi govori o našoj nakladi, drugi je digitalizirana baština kao jedan oblak, ovo je Topoteka Baština Hrvata u Srbiji, a ovo je biblioteka Kroatika, zavičajna knjižnica. Tako da i kroz jedan modern vizualni identitet
pokušavamo našu poruku, znanje koje imamo o nama, proširiti i učiniti nekako čitljivim i prihvatljivim za usvajanje nekim novim generacijama. Evo, toliko je, hvala na pozornosti. Hvala vam lijepa, gospodine Bako, na ovom predstavljanju. Ne bi se reklo da vam je bilo prvo. Pozivam sada voditeljicu knjižnice Hrvatskog nacionalnog vijeća Crne Gore, gospođu Anju Vuksanović, koja će nam govoriti o očuvanju hrvatskog manjinskog identiteta u digitalnom dobu. Evo, gospođo Vuksanović, izvolite. Nadam se da sam dobro pogodila visinu, evo još malo ću smanjiti. Na početku vas sve srdačno pozdravljam i drago mi je da sam s vama i u ovoj ulozi. Htjela bih na početku reći da sam izuzetno ponosna na Josipovo izlaganje i iz osobnog razloga, zbog toga što je moja majka porijeklom iz Plavne, tako da sam s izuzetnim ponosom saslušala sve ono što je Josip imao za reći i stvarno sam i s te strane ponosna na sve ono što su Hrvati u Vojvodini s tako malim kapacitetima i ograničenim uspjeli postići u zadnjih 20 godina. Mi u Hrvatskoj zajednici u Crnoj Gori također imamo problem s kapacitetom, bilo u logističkom smislu, bilo u prostornom, bilo i u ljudskom. Upravo iz tog razloga Hvala. Upravo iz tog razloga je vrlo važno reći nešto više o načinu na koji se mi skrbimo o našem kulturnom nasljeđu, u ovom smislu o našem književnom nasljeđu. Svrha emisije naše zbirke knjižnične građe naše hrvatske nacionalne manjine u Crnoj Gori je osigurati trajan pristup u prikupljanju, organizaciji, očuvanju i dokumentiranju informacijskih izvora vezanih uz književnu, kulturno-povijesnu, jezičnu i društvenu baštinu ove naše nacionalne zajednice. To je uostalom uloga i svih knjižnica, odnosno zbirki. Iz perspektive kulturnih politika Republike Hrvatske, hrvatska kulturna baština Hrvata u Crnoj Gori važan je element sveukupne baštine hrvatskog naroda i zbog toga nam je drago da uvijek imamo potporu Hrvatske države u našim nastojanjima. To je prepoznato i u zakonu o odnosima Republike Hrvatske s Hrvatima izvan Republike Hrvatske te u nacionalnom planu razvoja odnosa Republike Hrvatske s Hrvatima izvan Republike Hrvatske u razdoblju do 2027. godine, kao i u sporazumu između Republike Hrvatske i Crne Gore o zaštiti prava hrvatske manjine u Crnoj Gori i crnogorske manjine u Republici Hrvatskoj, u kojem je upravo kulturna suradnja, odnosno politika, prepoznata kao ključna. U navedenom su planu ključni srednjoročni razvojni izazovi, između ostalog naveden je pristup hrvatskom jeziku i latiničnom pismu kao temeljnoj razvojnoj odrednici očuvanja autohtonosti hrvatske nacionalne manjine, na primjer kroz osnivanje Hrvatskog kulturnog instituta, što imamo u perspektivu koliko bude moguće u narednom periodu, i također je sadržan i proaktivan pristup kreiranju i očuvanju, njegovanju pozitivne percepcije hrvatske nacionalne manjine. Sukladno navedenome zakonu, knjižnična baština koju su stvorili, prikupili i sačuvali pripadnici hrvatske zajednice u Crnoj Gori može se smatrati knjižničnom baštinom hrvatskog naroda, uopće ne samo hrvatskog naroda u Crnoj Gori, te jednim od osnovnih elemenata u očuvanju jezičnog i kulturnog identiteta Hrvata u Crnoj Gori. Naša knjižnica, odnosno zbirka knjižnične građe Ljudevit Gaj u Domu kulture Josip Marković u Donjoj Lasli središnja je zbirka Hrvatske nacionalne zajednice u Crnoj Gori, prije svega u Boki Kotorskoj. Predstavlja specijalizirani fond s ciljem okupljanja, organizacije, čuvanja i prezentacije knjižnične građe koja se odnosi na kulturnu, povijesnu i jezičnu baštinu Hrvatske zajednice u svrhu očuvanja hrvatskog jezika i kulturnog identiteta. Kao središnja zbirka prikuplja različite vrste knjižnične građe, prvenstveno za informacijske potrebe Hrvatske zajednice svih uzrasta, ali i za ostalu zainteresiranu javnost.
Ovdje ću napraviti jednu digresiju i reći da često nailazimo na predrasudu da, s obzirom na to da naša knjižnica nosi naslov Hrvatska knjižnica ljudi dali u Donjoj Lasvi, korisnici i potencijalni korisnici smatraju, odnosno vjeruju da imamo samo građu koja se tiče hrvatskog jezika, hrvatskog naroda i samo ono na hrvatskom jeziku, te se iznenade kada uvide da mi brojnim donacijama imamo također vrlo širok dijapazon ostale beletristike kao i ostale ciljane literature koja se ne tiče samo jezika i književnosti, već i kulturnih sadržaja i sveukupnog identiteta hrvatskog naroda u Crnoj Gori, kao i Hrvata iz zemalja u okruženju. Osim informacijske vrijednosti, zbirka je ujedno i baštinski iznimno vrijedna, te predstavlja jedinu ciljano sakupljenu i javnosti dostupnu zbirku pisane baštine hrvatske provenijencije u Crnoj Gori. 30. ožujka 2011. godine je naša knjižnica ponovno otvorena i predstavlja kontinuitet, što je izuzetno važno. Nekadašnje hrvatske čitaonice iz kraja 19. stoljeća smo naišli i na te podatke, iako se često spominje kao polazišna godina osnivanja hrvatske čitaonice 1922. godine, odnosno hrvatske knjižnice u Donjoj Lasvi 1935. godine. Kontinuitet obavezuje hrvatsku zajednicu u Crnoj Gori koja je malobrojna. Mislim da ste upoznati s podacima da po posljednjem popisu stanovništva nas ima ispod 4000, što je samo 0,7% i puno je manji broj nego što je bio odnosno na protekli popis. Međutim, ohrabruje podatak da imamo više izjaženih Hrvata u Baru, što obavezuje i proširuje našu djelatnost i na taj kraj koji obuhvaća Bar i njegovu okolicu. Dakle, vraćam se ponovo na kontinuitet i obavezu očuvanja kontinuiteta. U našoj knjižnici se redovito u tom smislu odvijaju različita kulturna događanja poput književnih večeri, javnih tribina i predavanja koje su identitetski bitne i koje su zapravo u ovom momentu jedan od naših glavnih, ako ne čak i jedinih alata, kako bismo potaknuli naše sunarodnike da ostanu vjerni svom autohtone, svoje pripadnosti hrvatskom narodu, da su svjesni svoje pripadnosti hrvatskom narodu i da moraju očuvati autohtonost Hrvata na prostorima Boke Kotorske i Crne Gore, jer nas je nažalost sve manje i biološki, a i možemo slobodno reći i kulturološki u jezičnom smislu. Dakle, jedino na taj način, kvalitetnom kvantitetom, koliko mi to možemo, i konstantnom angažiranošću možemo doskočiti izazovima modernog, digitalnog i interaktivnog doba. Očuvanje knjižnične zbirke na mjestu njenog nastanka ukazuje na kontinuitet, i nacionalni i kulturni kontinuitet, stvarnu potrebu i temeljni kulturni izričaj hrvatske zajednice u Crnoj Gori, posebno imajući u vidu informaciju da je knjižnični fond izrađen uglavnom donacijama kulturnih društava, različitih institucija i pojedinaca, kao i našim vlastitim izdanjima. Knjižnična zbirka za našu autohtonu hrvatsku zajednicu obuhvaća hrvatsku knjižničnu građu na hrvatskom jeziku, te građu na drugim srodnim jezicima koja se odnosi na kulturu, povijest, jezik, književnost i identitet hrvatske zajednice u Crnoj Gori, osobito u Donjoj Lasvi i Boki Kotorskoj, ali i Svebarju i području Crnogorskog primorja. Zastupljena je pretežito literatura eminentnih hrvatskih autora iz područja književnosti, kao i lokalnih autora, što je izuzetno bitno, čija dijela opisuju život Boke Kotorske, te tiskana dijela bohinskih Hrvata. Stoga zbirka također ima i elemente zavičajne knjižnične zbirke, što je moment koji je posebno bitan u procesu očuvanja identitetskih odrednica Hrvata Boke Kotorske i Crne Gore. Smjernicama, koje su rezultat zajedničkog projekta Nacionalne sveučilišne knjižnice u Zagrebu, kojim ovom prigodom izražavam posebnu zahvalnost za njihov trud i angažiranost u djelatnosti, osmišljavanju ciljeva i djelatnosti naše zbirke, i Hrvatskog nacionalnog vijeća Crne Gore, preporučeno je održivo upravljanje knjižničnom zbirkom, razvoj dodatnih programa i usluga te uključivanje baštinika autohtone hrvatske zajednice i hrvatske zajednice uopće u očuvanje autohtonosti i identiteta Hrvata na ovim prostorima, u čemu ova zbirka ima ključnu ulogu. Ovom prigodom moram navesti i podatak da mi u našoj knjižnici zapravo nemamo samo zaposlenih ljudi. Ovom prilikom sam ja, da tako kažem, delegirana kao osoba koja se skrbi, koja vodi tu knjižnicu. Mene neki od vas znaju kao tajnicu Hrvatskog nacionalnog vijeća i djelatnost u okviru knjižnice zapravo samo jedna od mojih brojnih djelatnosti, ne samo mojih nego i gospodina Zvonimira Dekovića koji
koji je zapravo alfa i omega i pokretač sveokupne djelatnosti Hrvatskog nacionalnog vijeća Crne Gore, tako i ove knjižnice u ovom smislu.